Kako ste izračunali ovih 10,5 milijuna eura navodno gubitka HEP-a? Ja nisam ništa računao. Pa jučer vam je predstavljeno, rečeno nam je na koalicijskom sastanku da se pričalo o tome, gospodin Bačić je rekao da je gubitak 10,5 milijuna. To je u jednom trenutku, čini mi se, na jednom od sastanaka bio podatak koji je iznešeno. Ja vam ne znam točno u jednom trenutku je li to 10 milijuna eura, je li to 9 milijuna, 900, tako da je ta brojka se vrti negdje oko tog iznosa o kojem mi govorimo. Bilo kako bilo, je li to 10 milijuna ili je to 2 milijuna, šteta nekakva je nastala. I to je činjenica, ali kad gledamo cijeli okvir i činjenicu kad je vlada donijela uredbu, kad tada je HEP povao plin po puno nižoj i povoljnijoj cijeni nego što je to bilo na tržištu, pa onda taj efekt sigurno nije negativan od cijele te epizode koja je trajala od 9. mjeseca prošle godine do trenutka kada vlada mijenja uredbu i rješava... A dobro, svjesni ste da to nije dobro opravdanje, da ste vi negdje uštedjeli više, pa onda nema veze što je ovdje desilo. Ne, ja ne želim ništa sakriti i ništa omalovažiti. Samo želim naglasiti da ne možemo gledati samo tih 10 dana u 6. mjesecu. Znači, mi imamo pad cijene, kad govorimo o viškovima plina, 10 dana malo više, od 12.6. pa do kraja 6. mjeseca. Imamo rapidan pad kad se plin prodaje, viškovi plina prodaju po vrlo, vrlo niskim cijenama. Zašto je do toga došlo? Zašto se viškovi plina u 5. mjesecu, u 4. i 3. kada isto bilježi se jedan pad, ali mali pad, zašto je došlo do toga da je to sad 1 cent? To, vjerujte mi, za to treba vremena i puno iskustva da se to sve skupa.